Ima nas još uvijek što živimo za snove, plutamo ka bove, odniče nas more, ostala nam samo davna priča, bajka sa zidića, je ludo... Velika pobjeda na Maksimiru je dobila svoj epilog u vidu izjava Gennara Gattuza, koji je rekao da pobjedu posvećuje Nikoli Kaliniću i rekao je da Nikola Kalinić može biti svašta, ali da lažov nije. Plus rekao je da on i predsjednik ne komuniciraju mjesec dana. I naravno da je to povuklo neka pitanja, a moram tu isto tako reći da i reakcija igrača sve govori. Vidite njihove objave po društvenim mrežama, Uremović, Čelec, Lučić, Livajna izjava poslije utakmice za HRT kad kaže da nadam se da će ovaj trener što duže ostati s nama, sve vam to nešto govori. U sportu kao što je nogomet uvijek je najbitnija prva momčad i ono što ona pruža na terenu, a u ovom našem momentu u kojem se mi nalazimo, mi smo u situaciji da prva momčad i trener su u jednoj velikoj sinergiji, što je vidljivo, i kao takvi će sigurno isporučiti, ako ne rezultat, isporučit će barem to da im nitko ne može zamjeriti na ničemu. Znate, da neko sad može reći, vi niste ovo, vi ste ovo. Ne, oni su dali 100% od sebe, a sad hoće li Livaja zabiti gol ili će Rok zabiti gol pa će, pa će biti 1-1. To je nešto, što, to je druga strana priče. Ali moram sad se vratiti na taj dio od prošlog tjedna gdje jednostavno će to dalje ići. Sad većina navijača iz Gennara Gattuza. I to se mora reći da je to ispravno i moralno, zato što i Nikola Kalinić i Gennaro Gattuso, možemo govoriti o njihovim kompetencijama, ali očito je da lažovi nisu. A ponavljam, tu je reakcija igrača isto bitna. U momentu u kojem se mi nalazimo, Nikola Kalinić kao sportski direktor je nebitna priča, kao bivši sportski direktor je nebitna priča, puno je bitnije ono što je on izjavio. I to smo već govorili u prijašnjim videima, a nakon ove Gattuzove izjave to dobiva na dodatnoj važnosti. Sad neki koji su baš ono do kraja uvijek vjeruju svim upravama šta govore i rade, kažu Gattuzo nije korektan, iskače iz okvira i govori stvari koje ne treba govoriti. Ja se slažem s time, ja se slažem da Gattuso iskače iz okvira i u slučaju Perišić i sad s ovim izlaganjem, ali sam 100% uz njega, a sad ću objasniti i zašto. Kad je bio slučaj Perišić, onda su svi bili uz Gattuso, razumljivo. A sad kao neki ipak, kaže većina je, ali neki kao, sad to nije u redu, govori protiv Bilića. Pa zašto? Zašto? Iskače iz okvira, zašto? Zato što hijerarhija u klubu nije postrojena kako treba. A kad hijerarhija kao takva nije postrojena kako treba, kad nadzorni odbor ne radi svoj posao, kad predsjednik ne radi svoj posao, onda naravno da se dogodi i da trener iskače malo iz te hijerarhije. Da je ovo nogometni klub koji je posložen hijerarhijski, onda je nemoguće da se dogodi da Gattuso zabrani predsjedniku Biliću sastanak s igračima. To je nemoguće. Isto tako je nemoguće da Gattuso ovo izjavljuje. Međutim, kad te predsjednik nadzornog odbora laže od četvrtog mjeseca i radi sulude poteze, kad predsjednik Bilić govori nelogičnosti na svojoj zadnjoj presici i isto laže oko nekih stvari, laže oko onoga, oko Kalinića ili Vaje, laže oko toga, laže, ba u biti sad, da sad se ne vraćam, na to imate i taj video. Uglavnom ne govori istinu. I naravno onda da Gattuso iskače iz hijerarhije. A šta se događa? Ovi ga ne mogu smijeniti, ja vjerujem zbog toga i što je visoka otpremnina, ali isto zato što nemaju muda. Gattuso sa svojim stavom, sa svojim radom i ako hoćete i sa svojim izjavama je sve ono što Hajduk treba biti. Iskren, borben, požrtvovan i predan radu. A Bilić i ovaj iznad njega su sve što Hajduk nije. Laži, beskišmenjaštvo, muljanje i neimanje bilo kakvog okvirnog plana za bilo šta. I to je suštinska razlika. Suštinska razlika. Što se tiče slučaja Perišić, Gattuso izlazi u javnost jer uprava nije u stanju riješiti taj problem. A to uključuje Nikolu Kalinića, naravno, koji je bio dio te uprave tada. Sada se opet iskače iz okvira jer uprava ne zna šta radi. Ali koji je najbitniji dio Gattuzove presice? Kad on zaustavlja novinara i kaže dosta je toga, želimo nogometu. To je jasna poruka
i za predsjednika Bilića. Stavi, stari na loptu, smiri se i izvoli izgladiti odnose sa Gatuzom. Ne radi sebe. Bilić je nebitan u ovoj priči. Radi Hajduka. Zato što Hajduk svi gledaju kroz rezultat prve momčadi. A prva momčad i Gatuzo trenutno imaju, ako hoćete, i rezultat u HNL-u. U Europi nemaju, ali u HNL-u imaju. I imaju potrebno zajedništvo da idu dalje. Sve drugo bi bilo, svaka druga odluka po pitanju ostanka Gatuza bi bila suluda. Bila je moja iskrena bojazan da će Gatuzo otići nakon ove utakmice. Ali on se eto odlučio boriti i neka je, Bogu hvala, neka je, jer to nam treba. Predsjednik Bilić je na ovoj poziciji stvarno zaista premalo. Premalo, to je od kraja 4. mjeseca, to je ništa. Ali isto tako, ako se on ne otarasi Aljoše Pavelina i njegovih stalih inputa, mozganja i ne znam čega, neće daleko dogurati. Ono što ja još moram reći, famozne prepiske opet dolaze. I gledate Gatuza koji kaže da Nikola Kalinić nije lažov, gledate igrače koji staju na stranu trenera i bivšeg sportskog direktora i onda vidite prepiske gdje Pavelin kaže da ne može vjerovati kako ljudi vjeruju lažima Nikole Kalinića. Pa evo, vjerujem da će onda i navijači uvidjeti kome treba vjerovati. Ne želim sad da se ovo pretvori u nekakav građanski rat, ali oni koji mogu to spriječiti da se ovo nastavi je prije svega predsjednik Bilić, ali i sam Aljoša Pavelin. A kako Aljoša Pavelin može ovo spriječiti? Pa tako da da ostavku. Da da ostavku i da ostavi ovaj klub na miru. Ekipa ima sve potrebne, pa nema uvjete, nema pomoćne terene, ali ekipa kao takva ima nekakav svoj krug i svoj mir da napravi potrebno ove sezone. Da bude konkurentna. A na ovima iznad njih je da to ne diraju, da to ne uništavaju. Predsjednik Bilić neka radi ono što je obećao, da će se baviti infrastrukturom. Zanima me je li obavio koji razgovor po tom pitanju. Isto tako, predsjednik Bilić neka ovoj momčadi osigura sredstva, sponzore i sve ostalo što je potrebno da se ova momčad ne slabi. Eto, to je njihov posao. A ne voditi ove nekakve ratove za sitne interese, tko je u pravu, tko nije. Mislim, jasno je nakon svih ovih događaja koje većinom u pravu. Većinom u pravu. Ne kažem ja da je sve što je Kalinić izgovorio na presici istina. Ne znači da je lagao, već je možda nešto malo uljepšao, nadodao. Ali i da je 20% istina to što je on rekao, opet si u problemu. Opet si u problemu, a kažem, reakcija trenera i igrača daje nam za pravo da onako, ne da se svrstamo 100% uz jednu stranu, ali da ipak uvidimo gdje leži problem. I koje je bogatstvo Gennara Gattuza kao takvoga u ovom kratkom periodu što je trener Hajduka? Rekao ti je sve što ne valja. Ne valja ti infrastruktura. To je odmah govori. Rekao ti je sad. Rekao ti je u slučaju Perišić što ne valja. Odlučio je to presići. Ne može se tako. I sad ti je dao naznaku što ne valja. Ne valja da ti je na čelu netko tko te laže. Ne valja ni to. Ne valja zato što ovaj klub ima 120.000 članova i ima svoje dioničare. I ne kažem ja da predsjednik kluba ne mora on iznositi nikakve egzaktne, onako škakljive podatke. To ne. Ne mora on govoriti ne znam šta. Ne mora on, ako već nešto ne želi reći javnosti, nek ne spominje to, nek bolje prešuti. Ali nemoj me lagati. To mi je suštinski problem. Ali ja i dalje sam mišljenja da nama Bilić kao takav nije problem. Stvarno mislim, evo, da on može na ovoj poziciji napredovati i povezati konce, ali je, kažem, prvenstveno da se riješi onog iznad sebe. To jest da on ode. Jer dok je njega, dok je Pavelina, teško će isto biti i od Bilića. Evo, to je to od mene. Uglavnom, podrška Gennaru Gattuzu i ekipi. Ponavljam, znamo sve da je dobar dio ove ekipe
bit jako zajebao prošlo proljeće, ne jako epski, ali vrijeme ne možemo vratiti, tako da nam ostaje samo navijati u svakoj utakmici za te momke, pa dokle nas oni dovedu. I to je to. Još jednom čestitke Gatuzu i momčadi na pobjedi na Maksimiru, a što se tiče Bilića, samo što dalje od Gatuza. Samo nemoj dirati Gatuza i već si napravio pola posla. Evo, vi svoje mišljenje kao i uvijek napišite u komentarima, a ja vas sve pozdravljam do idućeg videa.